Gledajte, što se tiče Vlade, pa dobro bi došla rekonstrukcija, ja ću reći ovako površno. Iako sad da me pitate koga bi ja tu zamijenio, odnosno koga bi stavio na koje mjesto, ja stvarno ne znam. Ali rekonstrukcija u situaciji kad se ovo događa bi dobro došla. Jedna stvar još moram ovdje istaknuti, ja ne bih htio biti odvjetnik, ničiji odvjetnik. Trenutno imamo iznimno važne teme koje potresaju čitavu Europu pa čitav svijet. Radi se o ukrajinskoj krizi. Ja bih volio da možda evo i vi mediji malo tu temu stavite u prvi plan, da malo evo pitate i potaknete sa vaše strane vladajuće, da kad stavi konačno rezoluciju Ukrajini na dnevni red, znači ja sam predložio da se to stavi na dnevni red, ako se napravi jedan draft, a ne da budemo sramežljivi i da gledamo kako će Putin zgaziti Ukrajinu. Ne govorimo o slanju hrvatske vojske u Ukrajinu, govori jednostavno o političkom stavu koji treba donijeti najviši dom hrvatske politike, to je Hrvatski sabor. To je bitna tema, to je ključna tema. A hoće li biti ministar Čuraj, Horvat ili neko treći, to je stvarno trivijalno i irelevantno.